konjičkom klubu Almina Potkova, tamo iza Maksimira, tamo blizu živim, pa sam se tamo upisala u školu jahanja. I tamo sam jahala nekih pola godine, godinu dana i nakon toga sam imala pauzu do jedno 17. godine kad sam se upisala u konjički klub Hyperion i od tada kontinuirano jašim do danas. I kako si zadovoljna sa svim ovim što si postigla do danas i jesi uopće očekivala da ćeš jednog dana biti ovdje? Pa nisam, od uvijek sam željela pokušati se natjecati u preponskom jahanju, ali zapravo sam relativno kasno i počela i na početku sam imala nekakve drugačije ciljeve, ali kako krene, tako se ti ciljevi pomiču i zapravo sam zadovoljna sa svim što se do sada odvijalo. Odlično, puno ti hvala.